Добър вечер. Вие сте с новините на телевизия Цари Брод за 27 декември. Започваме с акцентите от деня накратко. Раздвижена е процедура за подготовка на документация във връзка с електрифицирането на линията Ниш-Димитровград, заяви директорът на Железници Сърбия Драголюб Симонович по време на посещението му на международната гара Димитровград. В понеделник последно заседание на Общинския изпълнителен съвет в 2013-та. Млекарницата Стара планина подари компютър на основното училище. Училището е в ход хуманитарна акция. Хуманитарната организация "Обичай близкия си" раздели подаръци на децата в детската градина, а местното самоуправление – спортната зала. Баскетболистите на Димитровград утре посрещат ОКК Юниор Ниш. В Димитровград утре слънчево, максималната температура 11 градуса. Международната гара в Димитровград посети генералния директор на Железници Сърбия Драголюб Симонович с сътрудниците си. Не очаквах такава хубава гара, сподели Симонович, като изтъкна, че приоритет в работата на железниците през следващите 3 години ще бъде електрифицирането на ЖП линията Ниш-Димитровград. Nakon raporta od strane šefa stanice u Dimitrovgradu Dejana Ranđelovića, generalni direktor Železnica Srbije Dragoljub Simonović i njegovi najbliži saradnici obišli su zgradu železničke stanice. Ovo je prvi put nakon više godina da generalni direktor poseti železničku stanicu u ovom delu Srbije. Osnovni prioritet u radu Železnice Srbije u narednom periodu biće elektrifikacija pruge od Niša do Dimitrovgrada, rekao je Simonović. Mi smo započeli proceduru pripremne dokumentacije i pregovora sa Češkom bankom vezano za elektrifikaciju pruge na potezu Niš-Dimitrovgrad u dužini od 90 i neki kilometar. Od toga ćemo u ovih zadnjih, da kažem, narednih 3 godine raditi 45 kilometara pruge sa brzinom od 80 do 120 km/h. To je, ovako da kažem, teži deo naše trase. Na koridoru 10 železnička stanica u Dimitrovgradu ima važnu ulogu. Ovo je jako važna stanica, 24 koloseka ima sama stanica, ona je inače granična stanica, u sastavu nje ne rade samo železničari, već i carina i policija, rade i kolege iz Bugarske železnice. Dakle, ovo je jedna polazna osnova gde se odavde do Bugarske vrši međudržavna razmjena železničkog saobraćaja. Vi znate da je 6,5 km od ovog mesta do granice, iz tog razloga je jako važno da imamo dobru komunikaciju sa kolegama, ali je jako važno da imamo brzu komunikaciju među Dimitrovgrada, Niša i Beograda. Železnice Srbije u prvih 8 meseci ove godine smanjile su gubitke za 3 milijarde dinara i povećale prihode za 1,2 milijarde u odnosu na isti period prošle godine. Mi imamo povećanje broja putnika, ja mislim 10-12%, teretnog saobraćaja takođe oko 10%. Imamo smanjenje zakašnjenja vozova, smanjenje otkazivanja vozova, imamo smanjenje troška, povećanje prihoda. Imamo smanjenje gubitaka 1,6, 3 milijarde iskazan gubitak. Na pitanje kako ocenjuje železničku stanicu u Dimitrovgradu, Simonović je odgovorio. Nisam očekivao da ćemo doći u ovako lepo uređenu stanicu. I to je primjer kakve stanice treba da nam budu. Ovo je doduše stanica koja je modifikovana ili rađena 2006. godine, sačuvana je u dobrom stanju. Ovde imamo 138 zaposlenih, od toga u smeni rade 37-8 radnika, dakle vrlo važna stanica za naš sistem. Ovde su utovarne i istovarne stanice, ovde imamo vagu i sve ono što je život naše železnice. Sa praksom obilaska železničkih stanica nastavit će se i u buduće. Iako ima problema i otpora, situacija u ovom preduzeću ipak se menja na bolje, rekao je Dragoljub Simonović na kraju posete železničkoj stanici u Dimitrovgradu. Общинският изпълнителен съвет на община Димитровград ще проведе в понеделник последната си сесия в годината. На дневен ред са 25 точки, а членовете на съвета, между другото, ще обсъдят плана за защита от наводнения и проекторешението относно критериите за подбор и класиране на инвестиционни проекти за развитието на програма за капиталови инвестиции на територията на община Димитровград. Сесията започва в 11 часа. Продължаваме с останалите актуални теми. Млекарницата Стара планина подари компютър на основното училище. Директорката Катарина Симеонов изтъква, че училището не само приема дарения, а е готово винаги и да помага на онези, които се нуждаят от помощ. Това потвърждава и последната хуманитарна акция, която е в ход. Kompjuter je direktoru škole uručio vlasnik mlekare Stara planina Zoran Nikolov. Za 15 godina postojanja mlekara je pokazala društvenu odgovornost organizovanjem humanitarnih koncerata, pa je tako i sada u oči novogodišnjih i božićnih praznika želela da daruje neku od ustanova u gradu, ističe Nikolov. Pa u dogovoru i razgovoru sa direktorkom osnovne škole
došli smo do saznanja da oni nemaju kompjuter, da imaju staru opremu. Mlekara Stara planina je bilo u mogućnosti da izađu u susret i ovom prilikom, kažem, oči ovih predstojećih božićnih praznika učinila taj gest i nadam se probudili kod drugih, što nam je bio cilj i samo da vi propratite to, da probudi kod drugih jednu društvenu odgovornost. Zahvaljujući se na poklonu, direktor ustanove Katarina Simeonov je izrazila zahvalnost i ostalim donatorima koji su u školi poklonili mašine za pranje rublja i sudova, usisivač, printer, slušalice i zvučnike. Ujedno je uputila poziv i svima koji su u mogućnosti da na ovakav način pomognu opremanje škole i unapređenje nastave. Zaista u duhu praznika koji su pred nama, novogodišnjih i božićnih, od srca zahvaljujem Mlekari Stara planina koja nam je donirala ovaj kompjuter koji nam je u dužem periodu neophodan zbog promena u poslovanju koje se najavljuju i zahvalna sam i što je posredovanjem lokalne uprave u stvari i grupa drugih društveno odgovornih preduzeća donirala dosta opreme školi u prethodnom periodu. Škola nije samo neko ko prima, već ume i da daruje. Brojne su humanitarne akcije u kojima učestvuje i koje organizuje, a jedna od njih je u toku. Mi smo uvek spremni da izađemo u susret svima kojima je potrebno. Svako naše dete je centar našeg interesovanja i uvek gledamo da idemo u susret najboljem interesu deteta u svakom pogledu, a naročito kada se radi o bolesnoj deci. U ovom trenutku u školi se sprovodi akcija prikupljanja humanitarne pomoći za lečenje naše učenice 3. razreda Miljane Nikolov, koja je trenutno u Beogradu na ispitivanju i predstoji joj verovatno operacija. U ovom trenutku mogu da kažem da smo već prikupili preko 50.000. Zoran Nikolov pozvao je i građane da pokažu humanost na delu. Pozivam sve svoje i kolege, privatnike i druge ljude dobre volje da se priključe ovoj akciji i da učinimo sve što je u našoj mogućnosti da se toj devojčici pomogne. A hoću da kažem da vi kao mediji, i hoću da vas zamolim ovako javno, da pokrenete kampanju. Da li će biti, znamo da smo glasali x puta u neke druge svrhe, a ovo je stvarno težak trenutak, da li preko SMS-a poruke, tu može lokalna samouprava mnogo da učini, da li nekim humanitarnim koncertima, jer koliko sam čuo poprilična sredstva su u pitanju i da se pomogne. Humanitarna akcija osnovne škole biće završena večeras igrankom. I детската градина получи подаръци днес. Става дума за донорство от играчки, плетени неща и костюми за маскен бал на хуманитарната организация Обичай близкия си. Poklone predškolskoj ustanovi u ime donatora humanitarne organizacije Ljubi bližnjeg svog uručio je Zoran Nikolov. Ova organizacija godinama dostavlja humanitarnu pomoć Srbiji. Tu kao što vidite su igračke, pletene stvari i druge stvari što interesantne su za decu. Ja lično sam vas pozvao da bi probudili, bili smo malo pre sa vama i u osnovnoj školi gde smo donirali jedan kompjuter. Ovom prilikom, kažem, sa mojim prijateljima iz Švajcarske smo donirali 12 paketa i da probudimo svest kod mojih kolega, prijatelja, kod cele zajednice, da svako od nas učini pomalo da bi nam bilo bolje. Direktor ustanove Sonja Kamenov se zahvalila na poklonima. Mi smo oduševljeni, nam kako trebaju ovakve humanitarne akcije. Hvala Zoranu Nikolovu, vlasniku Stare planine, što je pokrenuo ovu akciju sa svojim saradnicima i u ime svih zaposlenih i u moje lično ime zahvaljujemo se puno. Pokloni su smešteni tamo gde im je i mesto, ispod novogodišnje jelke i odmah probudili znatiželju mališana. На предстоящите новогодишни и коледни празници най-вече се радват децата. Тогава те получават много празнични подаръци. Димитровградските малчугани подаръците си получиха колективно на мероприятие, организирано от Община Димитровград. Hala u sportskom centru Park dobila je sasvim novo ruho, praznično i veselo. Upravo u tom ambijentu okupili su se dimitrovgradski mališani zajedno sa roditeljima, rođacima, vaspitačicama i učiteljima. Povod je bio jedan, ali vredan, dodela novogodišnjih paketića. Lokalna samouprava izdvojila je sredstva za poklone za svu decu sa teritorije opštine Dimitrovgrad uzrasta od 1 do 10 godina i rešila da po prvi put organizuje kolektivnu dodelu. I kakva bi to nova godina bila bez Deda Mraza? A u hali nije bio jedan, već njih 9. Svi su dobili poklone na prethodno određenim punktovima, pa i pored strahova samih organizatora, nepredviđene gužve su izostale, a deca ostala zadovoljna. Šta ima u poklonu? Ne znam, nisam ga cvera.
Da nas donese mi puno pušku. Pušku, a u paketić ko ima? Ima smolki, kesine, sve ima. Jesi srećan? Da. Svašta, ima čokolade, grickalice i tako dalje. A neku devojku? A imamo, ko nemamo, ima. Šta ti je donio Deda Mraz za Novu godinu? Pa neku barbiku i neke slatkiše tamo. Šta ti je donio Deda Mraz za Novu godinu? Barbiku, grickalice, čokolade. Ideja o jednoj takvoj manifestaciji dopala se i mamama i tatama. Pa sjajna ideja, a još sjajnija deca. Deda Mrazovi su bili na nivou i nadam se da će i sledeće godine biti na tom nivou na kojem danas. Želim svima sreću Novu godinu, puno zdravlja i sreće. Fenomenalno, nešto najlepše što mogu deca da dožive. Mislite da to treba postane tradicija? Pa naravno, sve što je dobro uvek treba da bude dobro. Dodeli paketića prisustvovao i prvi čovek opštine Nebojša Ivanov, njegov zamenik Zoran Petrov, članovi Skupštine i opštinskog veća. Poklon za svako dete bio je moto ove akcije, a ovakva kolektivna dodela paketića mogla bi da postane lepa tradicija, kaže član opštinskog veća Tamara Georgijev. Ovo je prvi put da opštinsko rukovodstvo opštine Dimitrovgrad organizuje jednu takvu kolektivnu dodelu paketića za uzraste deca od novorođenčadi do 4. razreda osnovne škole. Nadam se da će postati to i tradicija, da će u budućnosti, znači svake nove godine, da isto organizujemo tako jednu manifestaciju i dodelu paketića. I tako, sa verom u bolje sutra i uz najlepše želje i poklone, Dimitrovgradski mališani, njih preko 700, svi zajedno na jednom mestu oprostili su se od stare i sa osmehom zakoračili u susret novoj 2014. godini. За разлика од миналите години, когато новогодишните програми в детската градина 8 септември подготвяха самите малчугани, този път детската пиеса «Как да победиш вълшебниха» изпълниха учителките. Zli čarobnjak ima 7 moći kojima sprečava dolazak nove godine. Pomoć mu pruža zla veštica Vec. Protiv njih se bore Bata i Seka i Dobri Klovan uz pomoć dece u publici. Jedna za drugom moći čarobnjaka nestaju i na kraju nova godina ipak dolazi. Scenario za predstavu napisale su vaspitačice na bazi različitih priča i bajki. Vaspitačica Vera Vasov bila je zadužena za muziku. Ova dečija predstava je kolektivni rad svih vaspitača. Mi smo pre svega osmislili ovaj tekst koji je primeran deci ovog uzrasta, same smo odabrale muziku, same napravile scenografiju i nakon toga svaka vaspitačica je sebe pronašla u određenoj ulozi. Šta je vaspitač? Vaspitač može da bude jedino ako je kreativan, a koleginice su pokazale koliko su kreativne, ako su zapevale, zaigrale i bile u nekom trenutku i prave glumice. Jednu od akterki, Marijanu Mitov, pitali smo kako su se sa koleginicama snašle kao glumice. Osjećala sam se predivno, ali da vam kažem, nama je svaki dan u vrtiću takav, mi moramo da budemo dobri glumci da bi svaka naša aktivnost bila uspešna, tako da prosto kao da smo u vrtiću. A deca su bila fantastična, utoliko pre što je moja uloga kako pobediti čarobnjaka, ja sam taj čarobnjak, ali sam primetila moje drugare kako su ipak navijali za mene. Da se deci dopala predstava, dokaz je aktivno učešće u njoj i red za slikanje sa protagonistima nakon predstave. Uloge su, pored Marijane Mitov, tumačile Vesna Caribrodski-Todorov, Tanja Marinkov, Dušica Minčev, Maja Zlatkov, Ivana Gligorov i Nela Mančev. Televizija Caribrod vi poželjava veseli praznici s novogodišen filmov maraton od 1. do 8. januari. Аз съм яден. Кои са тези? Майка ти и баща ти. Не ги помня. Светът е голям и спасение дебне от всякъде. Режисьор Стефан Командарев. Нали знаеш, какво като си еди кой си? Винаги има някой да още поеди кой си. Operacija Šmenti Kapeli na Vladi Vargala. Защо? Как? С кого? Този човек е успял да направи на маймуни цяла държава. Човек, когато стане мъж, навън пълзят мъгли. Играта само го влече, а пък дъждът вали. Разследване. Режисура на Иглика Трифонова. Госпожо следовател,
Когато хванете убиеца, може да го видя. Бъркате нещо. Бати Пламен да посегне на брат си. Това не може да се случи посмъртно. Димитровградчани имаха възможност днес отново да покажат хуманността си в последната тазгодишна акция по кръводаряване. Гостувайки в радиопродаването от 9:30, Мирослав Подконяк, организатор на акциите от Института по трансфузия на кръв Ниш, заяви, че тази година броят на кръводарителите е увеличен. За ovu 2013. godinu mogu da iznesem da je stvarno povećan broj dobrovoljnih davaoca, što znači da generalno Zavod za transfuziju krvi od Svilajnca na dole prema granici je svoj deo posla odradio, da nijedna operacija nije odložena, sve krvne grupe, svi RH faktori, što je nama izuzetno drago da stvarno na terenu imamo takvu pomoć od dobrovoljnih davaoca i ljudi koji nam pomažu, znači to je Crveni krst i lokalne bolnice, službe za transfuziju krvi, kabineti koji nam stvarno izlaze u susret. Godinama unazad znam sigurno da je Dimitrovgrad u vrhu sredina, da tu vrlo lako dođe do tih 4%, to je nama neki cilj bio 4% ukupnog stanovništva da da krv. Generalno iz godine u godinu se dokazuje da je taj procenat ovde prisutan. Imamo izuzetnu saradnju i sa Crvenim krstom koji nam stvarno oberučke pomaže u izvođenju tih akcija. Tu mora da naglasim medije koji nam besprekorno, znači svoj deo posla isto završava. Последния 13-ти кръг на първата част на първенството в първа мъжка регионална лига Изток, баскетболистите на Димитровград утре посрещат отбора на ОКК Юниор Ниш. Матчът в спортната зала започва в 19 часа. Posle 12 odigranih kola, KK Dimitrov je na 9. mestu sa 17 bodova, dok je niški OKK Junior 12 sa 2 boda manje. Zoran Gerovi iz košarkaškog kluba zadovoljen je dosadašnjim učinkom i nada se povoljnom rezultatu u meču protiv Nišlija. Na početku prvenstva smo rekli da je sredina tabele naš cilj i da nemamo nekakvih bojazni za ispadanje. Tako smo otprilike i uspeli da se plasiramo. Mi imamo jedan kiks na domaćem terenu protiv Jablanice. Možemo da žalimo eventualno jer smo imali par dobrih partija na strani, a nismo to materializovali. I kada se osvrnemo iza sebe i vidimo sa kojim smo se problemima suočavali, jer praktično pola prvog dela smo odigrali bez Petrova i bez Vlade Dragutinovića, odlazak Miletića, kasnije priključivanje Krstića i Todorovića i sve te turbulencije, znači kad sve to stavimo na jednoj strani i rezultate, mislim da možemo biti zadovoljni. 6 pobjede, 7 poraza u prvom delu prvenstva sa ovakvim rasporedom kao što smo imali je prava mera i da mirno i bez nekakvih pritisaka pauzu iskoristimo u toku januara za što više zajedničkih treninga. Utakmice baraža za popunu kvalitetne košarkaške lige Istočne Srbije za mlađe pionire igraju se u nedelju u Aleksincu. Među plasiranim ekipama su i mlađi pioniri Dimitrovskog košarkaškog kluba. Naši mlađi pioniri su već postigli zavidan rezultat i ovo je veliki uspeh njima, je ovo prva takmičarska sezona. Mi smo na početku godine na upravnom odboru rekli da sve selekcije naše koje možemo kompletirati takmičarski sa 10 do 12 igrača treba da učestvuju na tim takmičenjima. Jednostavno jedna je stvar trenirati, a druga odmeriti snage sa vršnjacima iz okruženja i šire i oni su postigli rezultat, imali su jedan mali kiks na domaćem terenu od sa ekipom Pirot 2, su to dobili, znači ne bi igrali baraž, već bi bili u drugom delu. Trener Vasil Andrejev radi sa njima izuzetno kvalitetno, oni su fantastični momci za ljubljenici u košarku, kamo sreće da takvi ostanu do kraja svog učešća i takmičenja. Protivnik ekipe Dimitrovgrada u polufinalu biće odgovarajuća selekcija Zlatara iz Majdanpeka, a u drugom susretu sastaju se ekipe Pirota i Zaječarskog Bina. Pobednici ova dva susreta odlučit će u finalu ko će biti šesta ekipa u elitnom košarkaškom takmičenju mlađih pionira. Za košarkaše Dimitrovgrada junior je godinama bio nepobediv, a prokletstvo je u prošloj sezoni skinuo Dragutinović sa zvukom sirene. Dimitrovgrad je protiv lidera pokazao da je u dobroj formi, dok junior igra sezonu za zaborav. Za miran san tokom novogodišnje pauze parola lako ćemo ipak ne sme da važi. Subota 28. decembar, hala u sportskom centru Park 19 sati, 13. kolo prve muške regionalne lige Istok, košarkaški klub Dimitrovgrad, OKK Junior Niš.
Остава да видим прогнозата за времето. Утре сутринта ще е мъгливо, а мъглата на места ще се задържи до обяд. През деня ще е предимно слънчево. Вятърът ще е до умерен от юго-исток. Минималните температури ще се движат между 2 и 6, максималните през деня 8 до 12 градуса. В Димитровград сутринта ще е променливо облачно, през деня предимно слънчево с слаб източен и юго-источен вятър. Минималната очаквана температура е 4, максималната 11 градуса. В неделя ще е слънчево, от понеделник променливо облачно. През средата на седмицата се очаква температурите да се понижат. Още веднъж водещите новини. Раздвижена е процедура за подготовка на документация във връзка с електрифицирането на линията Ниш-Димитровград, заяви директорът на Железници Сърбия Драголюб Симонович по време на посещението му на Международната гара Димитровград. В понеделник последно заседание на Общинския изпълнителен съвет в 2013-та. Млекарницата Стара планина подари компютър на основното училище. Училището е вход в хуманитарна акция. Хуманитарната организация "Обичай близкия си" раздели подаръци на децата в детската градина, а местното самоуправление – спортната зала. Баскетболистите на Димитровград утре посрещат ОКК Юниор Ниш. В Димитровград утре слънчево, максималната температура 11 градуса. Такива бяха новините тази вечер. От 21:30 ще излъчим интервюто, което Весна Алексов направи с Сади Хамидович, някогашен професор в Димитровградската гимназия, актьор в театъра Христо Ботев и доскоро журналист в Радио Ниш. Лека вечер ви желая!